Bog, izvor svakovrsne milosti, onaj koji vas je u Kristu pozvao u svoju vječnu slavu, sam će vas, kad budete neko kratko vrijeme trpjeli, usavršiti, učvrstiti, ojačati i utvrditi. 1. Petrova 5. poglavlje 10. redak. Božji darovi trebaju nas utvrditi i ojačati. Blago duši koja može reći: kriva sam pred Bogom, ali Isus je moj branitelj. Prekršila sam njegov zakon. Ne mogu spasiti sama sebe, ali neka dragocjena krv prolivena na Golgoti progovori za mene. Izgubljena sam u Adamu, ali vraćam se u Kristu. Bog, koji je toliko ljubio svijet da je dao svojega jedinorođenog sina da umre, neće me pustiti da propadnem ako sam skrušena srca i ako se kajem. Neće gledati mene jer sam potpuno nedostojna, već će gledati lice svojega pomazanika, gledat će mojega zamjenika i moj zalog, slušat će riječi mojega branitelja koji je umro za moje grijehe, kako bih ja u njemu postala Božja pravednost. Gledajući njega, preobrazit ću se u njegovo obličje. Ja ne mogu promijeniti svoj karakter ako ne dobijem udio u milosti onoga koji je sav dobrota, pravednost, milost i istina. Gledajući njega, dobit ću njegovog duha i preobraziti se u njegovo obličje. Srce koje je ispunjeno Kristovom milošću prepoznaće se po miru i radosti. Tamo gdje prebiva Krist, karakter će se očistiti, uzdići, oplemeniti i proslaviti. Stvoritelj svih svjetova nudi svoju ljubav svima koji vjeruju u njegovog jedinorođenog sina kao u svojeg spasitelja i obećava da će ih ljubiti kao što ljubi svojega sina. Već ovdje i sada njegova milostiva naklonost prema nama pokazuje se u toj čudesnoj mjeri. On je ljudima dao dar svjetla i veličanstva neba, a s njim je darovao i sve nebeske riznice. Kao što nam je obećao da će nam dati u budućem životu, on nam već sada u ovom životu daje svoje kneževske darove. On želi da kao podanici njegove milosti dobijemo sve što može oplemeniti, ojačati i uzdići naš karakter. Gospodin ima u pripremi najdragocjenije primjere svoje milosti kako bi ojačao i ohrabrio iskrenog i poniznog radnika. Obilje Božjih blagoslova i mira želim svima u novom danu.